Pozdrav svima, ljudi, Fićo ovdje i danas ćemo baciti oko na najpopularnije mobilne igre. Prije nego što uđemo u video, želim vas sve zamoliti da se pretplatite na Level 8 kanal. Na osmom mjestu nalazi se Super Brothers Sword and Sorcery. Igra je došla na tržište još davne 2011. ali se i dan danas natiče rame uz rame sa najpopularnijim novim igrama. To je jedna čudna, lijepa, tužna, eksperimentalna i avanturistička igra o ratniku na tajanstvenoj potrazi. Njegov pikselast grafički stil, raskošni soundtrack i jedinstvena mehanika igranja stvorili su 1000 kopija, ali niti jedna nije bila dovoljno dobra i određena kao što je glavni naslov. Ako mi ne vjerujete, probajte sami. Sedmo mjesto zauzima Riptide GP Renegade. To je jedna od onih igara za koju mislite da ju je nemoguće igrati na mobitelu. Grafika igre će vas, vjerujem, ostaviti bez daha. Sve se vrti oko utrkivanja sa jet skijem, a igra vas doživljava kao bivšeg osramoćenog prvaka koji se natječe sa drugim natjecateljima. Imate razne akrobacije koje možete izvoditi i pobjeđujete bosove kako biste dobili priliku povratiti vašu bivšu slavu. Igru nije teško shvatiti, a bome ni igrati. Ako volite ovakav tip igara, onda ćete definitivno uživati. Na šestom mjestu imamo Battlelands. Ako želite popraviti svoj Battle Royale skill bez većih i kompliciranijih elemenata igre, onda je ovo igra za vas. Unaprijed odaberete točku slijetanja na karti, a zatim padnete padobranom i krenete tražiti oružje i štitove. Također možete loviti dropove koji u sebi sadrže naprednija oružja, kao što je to Rocket Launcher, na primjer. Nakon toga se možete skrivati u raznim građevinama i čekati da vaši protivnici upadnu u zamku. Sve to dobijete apsolutno besplatno, ali možete i kupovati dodatne stvari kao što je Battle Pass, kojeg ima vrlo popularni Fortnite. Peto mjesto čvrsto drži Shadowgun Legends. Svi znamo da na mobilnim uređajima ne možemo igrati igre u kvaliteti koju dobijemo na računalu ili novim konzolama, ali Shadowgun Legends je ono najbliže tome. Jedna od najboljih FPS igara na svim mobilnim trgovinama, koja u sebi sadrži kamp koji nalikuje na cijeli čitavi grad, gdje možete kupovati oružja, armore i kockati za neke in-game valute i još puno toga. Sama priča igre nije komplicirana. Igra ima vrlo dobar storyline u kojem prelazite misije, otključavate puzzle i ubijate svoje protivnike kako bi bili što popularniji. Ova igra je vrlo dobra mobilna verzija popularnog naslova Destiny, na koji će vas jako podsjetiti, te će vas definitivno iznenaditi koliko je dobro odrađena. Na četvrtom mjestu nalazi se Hearthstone. Vrlo dobra igra na računalu, pokazala se kao i dosta dobar naslov za mobilnu igru. Svima nam poznat gameplay i jednostavno sučelje ovu igru čine upravo onakom kakva ona treba biti za mobilne uređaje. Mislim da ne moram previše objašnjavati o čemu se ovdje radi, pošto smo se svi do sada već upoznali sa spomenutom igrom. Osobno, probao sam ovu igru na računalu i na mobitelu i mogu reći da mi je na mobitelu bila puno draža i lakša za igrati. Treće mjesto uzeo je Clash Royale. Još jedna igra sa kartama, ali ipak za nijansu bolja od Hearthstone-a. Igru je lako pohvatati. Na početku prolazite mini tutorial u kojem vam pokažu apsolutno sve što trebate znati za jedan početak. Kasnije je red na vama da napravite svoj savršeni dek i penjete se po arenama sve do vrha. Igra će vas natjerati da razmišljate kako kanterati protivnički dek, a ja bih vam dao jedan savjet, pošto sam osobno proveo dosta vremena igrajući Clash Royale. Nikad! Ali baš nikad se nemojte predati i izbaciti Giant-a iz deka. Giant je najjači. Drugo mjesto ima PUBG Mobile, svima nam poznati Battle Royale naslov. Dropate na mapu sa 99 ostalih igrača, nađete oružje koje vam odgovara, pancirke, kacige, pa čak i tave za pečenje palačinki i spremni ste za rat. Poanta vam je biti jedini preživjeli i osvojiti chicken dinner. Mogu vam reći da igra puno bolje optimizirana za mobilne uređaje nego što je zaračunalo. I želim vam puno sreće u papanju vaše piletine. Prvo mjesto, ne biste vjerovali, drži također jedan Battle Royale naslov, što uopće nije ništa čudno s obzirom da njegova PC i verzija za konzole ruše apsolutno sve rekorde. Pogodili ste. Radi se o Fortniteu. Mislim da vam ne moram posebno govoriti što se ovdje radi. Idem s pretpostavkom da ste svi čuli za Fortnite, pa da bar osnove znate. A kako doći do prvog Victory Royala možete pogledati svake srijede na Level 8 kanalu kada Fortnite igra basi. Ovo su bile najbolje igre za mobilne uređaje. Pišite koja je vama najdraža, preplatite se na Level 8 kanal i budite tu svaki ponedjeljak kada objavim video ili upalim livestream. Bok!